Dragi učenici šestog razreda, dobar vam dan. Kako ste? Nadam se da ste dobro i da ste zdravi. Evo nas u drugom tjednu online nastave i kako se čini, družit ćemo se još neko vrijeme. Neka nam onda ovo zajedničko druženje bude što zanimljivije, zabavnije i edukativnije. Danas ćemo putovati Australijom. Da bismo organizirali i isplanirali putovanje, potrebno je primijeniti razna znanja i razne vještine. Danas ćemo kroz ovu video lekciju ostvariti upravo taj ishod, a osim njega ostvarit ćete i navedena očekivanja međupredmetnih tema. Prije nego krenemo na sama putovanja, samo ćemo se kratko vratiti na zadatak iz prošle video lekcije, kada sam vas preko ove poveznice ili preko QR koda uputila na stranicu na kojem se nalazi tekst o Hrvatima u Australiji. Kad ste pročitali taj tekst, trebali ste u ovome odlomku od svega 4 rečenice pronaći 3 pogreške i onda ispravljeni tekst prepisati u bilježnicu. Sigurna sam da zadatak nije bio težak i da ste dobili ovako rješenje. U Australiji živi manje od 100.000 Hrvata. Tu nam se odmah sakrila prva pogreška, umjesto manje trebalo je pisati više. Prvi doseljenici stigli su u Australiju u drugoj polovici 19. stoljeća. Ta je rečenica u redu. Većinom su bili iz Slavonije. Tu se krije druga pogreška, umjesto Slavonije trebalo je pisati Dalmacije. Hrvati su se u početku u Australiji bavili šumarstvom. Umjesto šumarstvom trebalo je biti navedeno ribarstvom i poljoprivredom. A sad idemo na putovanje. Budući da smo u vremenu kada ne možemo putovati, kada moramo biti u svojim domovima, postoji jedan način kako bismo mogli otputovati. A to je na satu geografije i uz pomoć geografske karte. Volite li vi putovanja? Nadam se da volite, a ako ne volite, onda sam sigurna da ćete barem malo zavoljeti. Putovanja su krasna. Na njima upoznajemo razna mjesta, razne kulture, razne nove običaje. I već je i rimski filozof Seneca konstatirao da putovanja i promjena mjesta daju umu novu snagu. I ne trebaju to biti neka daleka putovanja kako ćemo mi danas organizirati, to mogu biti i putovanja u nekoj bližoj našoj okolini. Sigurno pretpostavljate kako ćemo mi to danas putovanje organizirati i isplanirati. Putovanje u Australiju. Kada ljudi planiraju i organiziraju putovanja, potrebno je tada odgovoriti na neka pitanja. Svakako je jedno od njih kako putujemo. Ako pogledamo geografsku kartu, vidimo da je Australija kontinent jako udaljen od Hrvatske i kao logičan izbor prijevoznog sredstva nameće nam se avion, odnosno zračni promet. Postoji nekoliko načina kako bismo iz Hrvatske mogli doći do Australije. Ja sam se odlučila za ovaj. Ako iz Zagreba krenemo do Istanbula, doći ćemo do grada u Turskoj i jedinog grada koji se nalazi na dva kontinenta. Sigurno znate o kojim se kontinentima radi. Istanbul se nalazi na granici između Europe i Azije. Nakon Istanbula krećemo dalje u Azije, krećemo do grada Kuala Lumpura, koji se nalazi na ovom poluotoku, pokušajte se prisjetiti njegovog imena. Učili ste Aziju u prvom polugodištu 6. razreda, znate da je Kuala Lumpur grad u Maleziji, a vjerujem da ste se prisjetili da se radi o Malajskom poluotoku. Nakon Kuala Lumpura dalje krećemo put Australije do grada Melbourne. Malo sam istraživala cijene avionskih karata i naišla sam na sljedeće podatke. Ovo nisu niti najjeftinije, niti najskuplje avionske karte, ali neke srednje vrijednosti.
Od Zagreba do Istanbula avionska karta došla bi nas 250 eura. Cijena povratne karte od Istanbula do Kuala Lumpura 520 eura i od Kuala Lumpura do Melbournea 200 eura. Sve ove cijene označene su za povratne karte, znači u oba smjera. Od Kuala Lumpura do Melbournea i od Melbournea do Kuala Lumpura. Vaš je zadatak izračunati koliko iznosi cijena putovanja avionom od Zagreba do Melbournea, naravno i natrag, a cijenu izrazite u kunama. Znači, koliko bi nam novaca bilo potrebno da bismo organizirali ovo putovanje, samo što se tiče avionskog prijevoza. Da biste to izračunali, bit će vam potreban još jedan podatak, a do njega možete doći pomoću ove poveznice ili QR koda. Treba nam tečaj eura. Koliko to kuna moramo izdvojiti za 1 euro? Pokušajte izračunati. Ovdje vidimo da su nam osim geografskih znanja potrebna i znanja iz nekih drugih predmeta da bismo organizirali putovanje. Ovdje nam je potrebno znanje matematike. Kada ste putem poveznice ili putem ovog QR koda došli do stranice na koju sam vas uputila, sigurno ste pronašli jednu tablicu sa različitim državama i njihovim valutama. Gledate onaj srednji stupac jer se on odnosi na srednji tečaj. Sigurno ste postavili matematički zadatak na način da ste najprije zbrojili cijene pojedinih dionica, znači od 250 eura plus 520 plus 200 eura i to nam je ukupno 970 eura. I sada je potrebno te eure preračunati u kune. Ako ste pronašli podatak koji je srednji tečaj eura, on je 7,57 kuna, onda je lako izračunati koliko je ova cijena izražena u kunama. Znači 970 eura puta 7,57 dobijemo 7.342 kune. Evo, čisto neki orijentir. Sada kada smo odredili kuda idemo, odredili smo kako ćemo ići, idemo dalje. Sljedeće pitanje koje nam se nameće je kada putujemo. Je li svako godišnje doba, je li svaki dio godine jednako povoljan? Uvijek je lijepo putovati i svako godišnje doba, svaki dio godine ima svoj čar. Ali da bismo odgovorili na pitanje kada putujemo u Australiju, potrebno je i odrediti koji dio Australije posebno želimo istražiti, u kojem se želimo najviše zadržati. Zbog čega? Zbog toga što se Australija nalazi, to već znate, u dva toplinska pojasa. Jedan dio Australije je u žarkom pojasu, a jedan dio Australije je u južnom umjerenom pojasu. Budući da se Australija nalazi na južnom dijelu zemlje, južno od ekvatora, onda su godišnja doba u tom južnom umjerenom pojasu dijametralno suprotna od naših. Što znači, sada je na sjevernom dijelu zemlje u našim krajevima proljeće, a na južnom dijelu zemlje u južnom umjerenom pojasu sada je počela jesen. Kada je kod nas ljeto, u Australiji je zima i o tome treba voditi računa. Sjećate se ove karte tematske koju smo već analizirali na prethodnim satima, odnosno ovim video lekcijama. Ako odlučimo da bismo mi ipak najradije se zadržali i najviše u ovome prostoru jugoistočne i istočne obale, znači u području umjereno tople vlažne klime, onda bi nam možda najidealnije bio neki kraj proljeća i eventualno početak ljeta. Koje je tada godišnje doba kod nas? Ako je u Australiji kraj proljeća, onda je kod nas kraj jeseni. Ako govorimo o početku ljeta,
u Australiji, onda je to u Hrvatskoj početak zime. Tako da, s te strane, onda bi negdje studeni prosinac pokazali se kao možda najidealniji dio godine kada bismo mogli otići u Australiju. Kada smo i to odredili, treba se i spakirati za put. Treba spremiti svoje kofere, a sada se postavlja pitanje što ćemo u njih staviti, što ćemo podnijeti. Bez geografskih znanja i znanja o klimi, bilo bi jako teško pripremiti se, dobro se pripremiti za put. Ja ću vam sada ovdje pokazati nekoliko fotografija, a vi pokušajte sami sebi odgovoriti što bi bilo mudro uzeti sa sobom ako idemo u Australiju krajem studenog ili početkom prosinca. Oni koji su možda odabrali predmete sa ove strane, ti bi se možda našli u malome problemu. Njima bi bilo jako vruće u ovome. A oni koji su izabrali ovaj dio slajda, odnosno fotografije prikazane na ovom dijelu, oni bi dobro prošli. Odnosno, to bi im poslužilo. I sada vidite kako su i geografska znanja jako važna u različitim životnim situacijama. Da ovo možda niste znali, bilo bi možda na prvu nekome logično ako se sprema u studenom, da će, budući da je kod nas zima, da će si uzeti i stvari koje mu u Australiji i neće baš biti od velike koristi. Što ćemo vidjeti? Prije samog putovanja dobro je isplanirati i imati plan puta. Recimo da se naše putovanje organizira ovako. Ako krenemo iz Melbournea, nakon toga idemo na sjever, ovaj sjeveroistočni dio Australije, vraćamo se do grada Brisbanea, idemo u unutrašnjost Australije i nakon toga se vraćamo do Sidnija. U Melbourne ćemo sletjeti, vidjeli smo da naša avionska karta ide do Melbournea. Ovo je Melbourne i osim samih ljepota grada, ako se malo ode i van grada, ima različitih prirodnih atrakcija. U samome gradu bilo bi dobro posjetiti i ima različitih muzeja. Ja sam vam ovdje stavila poveznicu i QR kod na jedan poseban, gdje možete vidjeti, imaju jedan stalni dio posvećen prvim ljudima u Australiji, odnosno aboriđinima. Sigurno se sjećate, ovo tradicionalno glazbalo aboriđina naziva se didžiridu. Isto tako, predmet koji se veže uz njih, a danas je i simbol Australije, je bumerang. Aboriđini su ga koristili kao jedno sredstvo, kao oružje u lovu. Ako odemo malo dalje od Melbournea, možemo vidjeti različite prirodne atrakcije, a jedna od njih svakako je i 12 apostola. Odnosno, to su ovi komadi stijena koje zanimljivo se nalaze i zanimljivo su raspoređene u moru, a nastale su, to znate i to ste učili u 5. razredu, nastale su radom valova. Nekada su cijele ove stijene bile u komadu, znači bile spojene, međutim radom valova dolazi do trošenja stijena. Najotporniji dijelovi ostaju ovako raspoređeni u moru. Nakon Melbournea idemo do sjeveroistoka Australije, tamo možemo vidjeti veliki koraljni greben, najveći koraljni greben na svijetu. Govorili smo o njemu, jedan izuzetno velik ekosustav. Bilo bi najdojmljivije vidjeti ga i iz zraka, znači avionom, ali isto tako i brodom. S druge strane, ako se sjećate podjele tipova klime u Australiji, jedan mali dio Australije ima i prašumsku klimu. I upravo tamo nalazi se ova prašuma, kažu jedna od najstarijih na zemlji. Sada imam jedan zadatak za vas, pokušajte odgovoriti na ovo pitanje. Koja se vrsta prometa često koristi unutar Australije zbog velikih udaljenosti?
Je li to cestovni, pomorski, zračni ili željeznički promet? Ako ste malo razmislili, sigurna sam da ste odgovorili da je zračni promet taj oblik prometa koji se često koristi u Australiji zbog velikih udaljenosti. Nakon sjeveroistočnog dijela Australije krećemo dalje prema Brisbane. Turisti često u ovom prostoru odlaze u promatranje prirodnih staništa kitova. S jedne strane to je, vjerujem, poseban doživljaj, ali trebamo voditi računa kako takve ljudske aktivnosti djeluju na životinje. Sada ću vam pustiti jedan vrlo kratak, ali poučan video kako buka utječe na život morskih životinja. Ovaj video, inače, ustupili su nam iz Instituta Plavog svijeta, ovim putem im zahvaljujem, a možete ga i sami pronaći na poveznici koju vidite ili pomoću QR koda. Pa pogledajmo sad. Životinje u moru koriste zvuk za komunikaciju, snalaženje i lov. U moru buke, one su gladne i slijepe. Usporite, uživajte u moru, možda ćete čuti više nego što mislite. Ovo se ne mora samo primijeniti na prostor Jadranskog mora, nego i na bilo koji drugi dio svjetskog mora. Kada smo obišli Brisbane i njegove turističke atrakcije, onda krećemo prema unutrašnjosti. Idemo do jednog od najpoznatijih nacionalnih parkova Australije, to je Nacionalni park Uluru. Radi se o ovoj monolitnoj stijeni za koju aboriđini smatraju da je sveta i koja je zanimljiva po tome što mijenja boju tijekom dana, ovisno naravno o suncu, o kutu upada sunčevih zraka. Nakon unutrašnjosti Australije krećemo dalje, krećemo put Sidneja. U Sidneju naravno, svakako najveća turistička atrakcija je upravo zgrada opere, koja ne samo da je simbol Sidneja, nego je i simbol cijele Australije. Tamo se može još jako puno turističkih atrakcija vidjeti. Recimo, turisti vole obilaziti i ovaj most koji se nalazi u blizini opere. Putujući Australijom mogli smo i sada vidjeti razne zanimljive građevine, razne prirodne atrakcije, ali isto tako vidjeli bismo i razne životinje. Pogotovo su nam zanimljive one koje ne bismo mogli nigdje drugdje na svijetu, njihovom prirodnom staništu, vidjeti nego u Australiji. To su endemske vrste, koala, klokan, ali isto tako Australija ima i biljnih endema. Ovo je eukaliptus, znači drvo eukaliptusa, odnosno cvijet eukaliptusa. Važno je tijekom putovanja i sporazumijevati se. Zanima me što mislite koji bismo pozdrav od ovdje navedenih najčešće koristili u Australiji. Bili to bio bonjour, guten tag, buenos dias ili good afternoon. Ako slučajno ne znate, iako sam sigurna da odgovor na to pitanje znate, evo možda će vas pogled na zastavu Australije podsjetiti ili vam potvrditi da je vaš odgovor bio u pravu. Znači, Australija je bila britanska kolonija i upravo zbog najvećeg utjecaja Britanaca na razvoj australske kulture, tamo je engleski jezik službeni jezik. Tako da bismo svakako koristili good afternoon kao pozdrav. Kako smo došli do kraja našeg putovanja, treba poslati i razglednicu svojim prijateljima ili rodbini. Znam da danas živimo u vremenu modernih telekomunikacija, kada svi komuniciramo putem raznih grupa, šaljemo si poruke, e-mailove, međutim, ne smijemo zaboraviti niti razglednicu.
Daću vam jedan zadatak. Budite kreativni, osmislite razglednicu koju biste poslali svom prijatelju iz Australije. Pokušajte je obogatiti raznim simbolima Australije, a nakon što je izradite, napišite mu nekoliko pozdravnih riječi iz Australije. Evo, može to biti zadatak za vašeg prijatelja ili prijateljicu s kojim inače sjedite u klupi u učionici. Kad se, nadam se, uskoro s njim, odnosno s njom vidite, onda ćete te razglednice razmijeniti. Ali imam još jedan zadatak za vas. Pokušajte izračunati ovaj zadatak, odnosno riješiti ga. Ako avion kreće iz Zagreba 10. prosinca u 9 sati, a let s presjedanjima traje 36 sati, kada ćeš sletjeti u Melbourne? Odredi datum i vrijeme. Da biste riješili ovaj zadatak, možete se poslužiti kartom vremenskih pojaseva u vašem atlasu ili možda ako imate u udžbeniku. Pokušajte riješiti i vidite kolika je vremenska razlika između Zagreba i Melbournea. I za kraj, zanima me pomoću ovog semafora da odgovorite kako ste se osjećali za vrijeme današnje video lekcije. Nemojte doći do televizora i udariti na boju kako ste se osjećali, nego možete samo reći. Ako vam je bilo dobro, ako ste se osjećali ugodno, onda bi vaš odgovor bio zelena boja. Ako ste bili nezainteresirani, onda bi možda to ipak bila žuta boja. A ako ste se osjećali tužno, nezainteresirano, onda bi to ljuto možda, onda bi to bila crvena boja. Nadam se da je većina vas ipak odlučila se za zelenu boju. A ja ću današnju video lekciju zatvoriti, odnosno zaključiti, kao što sam i počela, s citatima. Svijet je poput knjige. Oni koji ne putuju, pročitali su samo jednu stranicu. Rekla sam već, danas nismo u mogućnosti fizički putovati, međutim, iskoristimo onda nastavu geografije, iskoristimo ono što imate, jer na geografskoj karti putujete čitavim svijetom, a da ne napuštate svoju sobu. To vas ne stoji ni jednog novčića i pri tome ne trpite ni od zime, ni od gladi, ni od žeđi. U današnje vrijeme rekli bismo ni od korone. Ja vas lijepo pozdravljam, budite zdravi, hvala vam na pažnji i vidimo se u četvrtak. Doviđenja.